Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji, i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tu oko nas. Nadam se da ćete ostati s nama do kraja emisije, jer za vas smo pripremili zanimljive teme. Koje? Saznajte u kratkom pregledu emisije. U današnjoj emisiji donosimo... Naši današnji gosti provešće vas kroz Babinu Gredu, mjesto skladnog izgleda i ugođaja koje je Regionalni zavod za zaštitu spomenika kulture u Osijeku proglasio selom spomenikom prve kategorije. One ističu ulogu žena u Domovinskom ratu, prikupljaju dokumentacije o ženama braniteljicama, promiču domoljublje te organiziraju okrugle stolove, tribine i promocije knjiga na temu Domovinskog rata. Isto tako organiziraju izložbe braniteljske populacije te projekcije filmova na temu Domovinskog rata, a vrlo često svoje slobodno vrijeme provedu i u humanitarnim projektima. Kojim? Saznajte od Ljiljane Poje, predsjednice udruge veteranke Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije. Svakako ostanite uz nas i ugodno provedite popodne uz emisiju Tu oko nas. Da je ravnica majka dobre hrane, konja i pjesme, to ste sigurno čuli. No, znate li gdje je majka ispekla zanat? Gdje su kolači mekši, porcije veće, pjesma zvonkija, a konjik izdaviji? Tko čuva tajnu Slavonije, najljepše hrvatske tajne? A tko će nego Babina Greda, jedno od najvećih sela Hrvatske. Ako nikada niste bili tamo, sada ćete zajedno s nama proći svaki kutak ovog divnog mjesta. Idemo zajedno pogledati kratak video, a nakon njega ćemo i u studiju imati zanimljive goste. Babina Greda je karakteristična prvenstveno zbog svoje veličine. Naime, možemo ponosno reći da smo jedno od najvećih sela u Republici Hrvatskoj. Mi smo autohtono slavonsko selo gdje još uvijek možete vidjeti da se mladi drže tradiciju i običaja koje su naslijedili od svojih starih. Duga konjogojska tradicija, naši konji bijelci, mnogobrojne tradicionalne manifestacije, prvi spomen kulina, samo su neki od razloga zašto biste trebali posjetiti Babinu Gredu. Turistička zajednica općine Babina Greda nastoji potaknuti lokalno stanovništvo na otvaranje smještajnih kapaciteta. Također, nastojimo povezati osobe koje se bave proizvodnjom autohtonih proizvoda da se predstave turistima. Otvara se i mogućnost razvoja etnogastroturizma, prirodnog turizma, adrenalinskog turizma i raznih ruta. Babina Greda je komadić raja Hrvatske zbog toga što turistu nudi mogućnost da doživi nešto drugačije, nešto autohtono, sasvim naše. I da prenese glas o legendarnom slavonskom selu gdje turist postaje gost, a gost prijatelj.
Nakon ovog divnog videa, vrijeme je da vam predstavim naše gošće, naše prve gošće. S nama su Josip Krnić, načelnik općine Babina Greda, kao i Tomo Đaković, predsjednik općinskog vijeća. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan vama. Dobar dan i hvala na poziv. Dobar dan i prije svega pozdrav svim mojim babogretkama i babogrecima i svakako svim gledateljima Plave Vinkovačke televizije. Vidjeli smo ovaj video, prekrasan je, lijepa vam je Babina Greda, moram to odmah na početku reći. A uskoro zapravo i obilježavate najljepši dan za sve mještane. To je vaš dan, dan svih mještana, dan općine. Što ste za taj dan priredili, imate li kakav prigodan program? Upravo ovako, kako ste rekli, za Svetog Đurada, to je nekad u Babinoj Gredi bio mali kirbaj. Mm-hmm. Inače, crkva posvećena na Svetom Lovri, ali je bio prije bila crkva Svetom Đuradu posvećena. Tako da smo mi u općini uzeli taj dan je i dan osnovne škole Mija Stojanović, kao i dan općine Babina Greda. S obzirom da je korona i da smo već unazad dvije godine smanjim intenzitetom radili ovaj proslavu dana općine i ove godine ćemo se zadržati u manjenom intenzitetu iz prostog razloga što ove godine nakon korone u šestom mjesecu druga nedjelja, petak, subota, nedjelja imamo našu manifestaciju koja isto tako nije bila dvije godine i ove godine udižemo na jednu puno veću razinu gdje nam dolaze i naši prijatelji iz Češke, Vacenovice, Kud i tu imamo znatnije troškove i ulaganje upravo u manifestaciju tako da ćemo ove godine isto skromnije proslavi dan općine. Nije 23. u subotu, bit će u petak 22. iz prostog razloga i vikend se približava i već goste ne možete dobiti koji nam trebaju doći u goste za dan općine, tako da ćemo imati onaj svečani prijem u 11 sati, u pola 12 će biti otvaranje službeno reciklažnog dvorišta koje je općina Babina Greda u prošloj godini ga je stavila u pogon. Poslije toga polaganje vijenaca, svečana sjednica vijeća sa prigodnim dodjelom priznanja i svakako ono domjenak koji je prigodan. Subota udruga Čitaonica Sava organizira posavsku večer isto nakon dvije godine i evo Sportsko ribolovno društvo Deverika organizira kup Babine Grede u nedjelju. Vi ste to najavili kao nešto skromno, a zapravo se puno toga događa zapravo za dan općine. Svake pohvale, u svakom slučaju autohtono ste slavonsko selo u kojem zapravo mladi vole tradiciju i kroz godinu obilježavate puno tih nekakvih manifestacija. Pa mogu samo jedno, onako, kad bi mi rekli, ja kao načelnik već ovih 13 godina, ja kažem da imamo puno veselja. U principu je svaka dva mjeseca i to ne mala menica, to Stanarski sutra, Konja Bijelaca, Bečar Festa, Večeri doktor Matije Batića, plus lovačke udruge, svako ima još jedan mini manifestaciju, ali uglavnom imamo doček, ispraćaj, doček stare godine, ali ispraćaj u podne, tradicionalno junica na ražnju. Tako da svaka dva mjeseca u prosjeku imamo manifestaciju i evo to je nešto što je bogatstvo našega sela, tradicija, kultura, život. Znamo ko smo, znamo šta volimo. Nadamo se da ćemo u budućnosti uspjeti svi zajedno i one koji su nam otišli na privremeni rad, da ćemo i svi zajedno uspješno vratiti nazad u Babinu Gredu i lijepu našu Slavoniju. Babina Greda se zapravo našla i na razglednici Vukovarsko-srijemske županije prošle godine. Jesam li u pravu? Našla se, ne? Razglednici Vukovarsko-srijemske županije. Upravo tako i evo kažem sve kultura, ali sve snage svoje smo usmjerili i stremimo što više privatnog kapitala da dođe u Babinu Gredu i za sad mislim da smo po tom pitanju dosta uspješni, a evo s ponosom mogu reći da smo jedni možda i od uspješnijih po povlačenju europskih fondova i kao što znaju mnogi, Babina Greda je ispred Europske komisije izabrana jedina iz Republike Hrvatske i dobili smo upravo kroz financijska sredstva Europske komisije, Smart Village 21, pametno selo 21. stoljeća. 47 ciljeva smo zacrtali u programskom razdoblju od sljedećih 10 godina. Evaluacija, usklađena strategija kako sa županijskom strategijom, a pogotovo sa strategijom Europske unije i
vjerujte mi da upravo i ozbiljno razmišljamo zeleno, kako od zelene poljoprivrede, smanjenje uporabe pesticida, mineralnih gnojiva, tako i svi drugi aspekti. Osnovnu školu smo kroz isti projekt kad opremili sa 3D printerima, mm-hmm. sa observatorijom, sa meteorološkom stanicom gdje ćemo učenike povezati kroz meteorologiju i da daju našim poljoprivrednicima inpute kakva će biti vremenske prilike u određenim momentima. Znači jedna priča koja bi trebala u budućnosti saživiti i upravo nam je cilj, nama Babogrecima, da budemo zeleni punkt Hrvatske kroz iskorištenje geotermalne energije, kroz elektranu koju već imamo. Ove godine su po prvi puta, evo već sada, šparoge izašle na tržište Republike Hrvatske, koja naša braniteljska zadruga radi uz elektranu. Niz, kažem, gospodarskih aktivnosti, i to je jedini način da Babina Greda će opstati, i ne samo Babina Greda, nego sva okolna mjesta. Još ćemo malo kasnije o gospodarstvu. Evo ga, spomenuli ste zapravo ove najmlađe i budućnosti mlade. A sada je vrijeme da tome malo s vama popričamo o mještanima treće životne dobi. Kako Babina Greda zapravo stoji s umirovljenicima, kako se odnosi prema njima, vi to znate najbolje sigurno iz prve ruke. Pa, hvala na pitanju. U Babinoj Gredi postoji udruga umirovljenika, matica udruge umirovljenika Babina Greda. Negdje oko 100 članova imamo. Imali smo i više, ali s obzirom da je populacija ta koja jeste, umire se dosta, a manje se prima u mirovinu, tako da smo mi, mogu reći, do najbolji organizacija što se tiče ovih umirovljenika. Surađujemo skroz po svim, nema udruge, nema nešto da nisu uključeni umirovljenici ili umirovljenice, tako da smo stvarno aktivni što se toga tiče. Jedino, evo, malo nam je problem sad, ukinite ovo sad, program Zaželi, pa su naučili da im dođu, da im to pomognu. Sad navodno da će se opet taj program oživiti. Koliko sam informiran, da bi ono negdje 3 godine, ne bilo na godinu dana, nego na 3 godine, što je za pozdraviti. Jel? Zapravo taj problem imaju ne samo iz Babine Grede, iz općine Babine Grede, nego i svih ostalih općina, jer su zapravo projekti završili, ali svi se nekako nadamo i nadaju se što korisnici projekta, što žene zaposlene u projektu da će se nastaviti. Pretpostavljam da će tako biti i u Babinoj Gredi. U svakom slučaju, prošle godine smo apsolvirali projekt kroz naš lokalni lag, Bosutski niz, u kojem se nalazi općina Babina Greda, i poseban projekat je općina Babina Greda radila za sebe. Tako da nam je u prošlom programu bilo 27-28 žena uposleno. S obzirom da je umirovljenička populacija negdje oko 400 umirovljenika, ali sad najbolje to znamo kad smo ove godine sad dijelili uskrsnice umirovljenicima, tako oko 400-tinjak umirovljenika imamo, oni koji imaju pravo do 2500 kuna koji su dobili od općine uskrsnicu 200 kuna. Ali evo, ja mislim da kolega bi mogao pričati još i o akcijama koje oni rade sa umirovljenicima, od banje i svega, pa evo. Tomo, slobodno se uključite, akcije nam kažem, uključeni smo, idemo svake godine, idemo u Bizovac, to nam je najbliže. Evo i sad planiramo u maju mjesecu, pa onda negdje u 8. mjesecu, tu 2 puta, tako. Idemo, ne spavamo, nego se vraćamo, s obzirom da u Bizovcu nema. Išli smo i u Harkanj, u Mađarsku, išli smo u Bosnu, Teslić, Gradačac, i nema to. Matane banje, di nismo. Niste oni klasični umirovljenici koji su se zabili u kuću, nego ste poprilično aktivni, što jeste, je zapravo pohvalno. Da. Uh-huh. I da pun autobus, nekad bude i više, da ne može, onda se raspodijelimo, neko nekad izostane, i tako da smo stvarno što se tiče aktivni. A što se tiče ovoga, kod ti uskrsnica, pa evo, nažalost, 400 umirovljenika je ispod 2500. Znači, da je to zbiljamo kad gledaš malo. Pa negdje, koliko ja imam podataka, u Babinoj Gredi je oko 500 umirovljenika. Znači, oni stotinjak je... Dobro, ovdje smo mi uključili, možda i nije sve u mirovini, mi imamo
osobe koje su prešle 65 godina i imaju pravo, ali imaju mirovinu, ali imaju pravo da 200 kuna dobiju s obzirom na godine. To smo isto tako uključili. Evo ga, sada smo malo pričali o trećoj životnoj dobi u Babinoj Gredi, to jest mještanima. Idemo na one najmlađe, novorođenima, vrtičarcima, školarcima. Evo, kao možda za sve one koji ne znaju, koji su nas sa strane gledali, nisu iz ovog našeg područja, Babina Greda prošle godine otvorila dječji vrtić. Vrtić je, nažalost, ili na sreću, dupko je pun i evo krećemo sad u projektiranje još dvije odgojne skupine. To je što se tiče vrtića. Općina sufinancira 700 kuna boravak djeteta u vrtiću. Za drugo roditelj plaća 500, za treće je 300 kuna. Nemojte mi sad držati zari. Kako smo kapacitirani i da smo tek dobili dječje vrtić i mi u općini se sad malo usklađujemo. Jer nije lako svi ti ljudi koji rade, radi 7 teta, radi ravnateljica, imamo pomoćne osoblje, morate skrbiti o njihovoj plaći. Trošak općine će biti negdje od 1.200.000 do 1.500.000 kuna, što je do sada nikad nismo imali i mi se sad malo uhodavamo da vidimo šta je na koji način. Tako da i udruge i svi moraju biti malo strpljivi dok to malo ne dođe na svoje mjesto. Jer ne možemo se, da tako kažem, razbacivati s novcima kojeg... Ne možete dovesti općinu u probleme, a da ljudi koji rade ne dobiju svoju plaću. To je prvo i osnovno i to je minimuma. Sigurno da možemo reći ne samo da pomažemo sad i vrtićku dobu. Za sve naše učenike u osnovnoj školi svake godine i za mlade i za sve budu dječji za Božić prigodni darovi, bilježnice, radne materijale, isto tako za cijelu osnovnu školu, za učenike. Srednje škola, sufinanciramo prevoz do škola. Čak smo i prošle godine, pretprošle, davali i njima po 300 kuna za udžbenika, za kupovinu udžbenika za srednju školu. I to je jedan set stvari koje općina radi. Mogu reći da smo dosta socijalno osjetljivi po svim životnim kategorijama. Znači, od najmlađih do umirovljenika i treće životne dobe. Prošle godine je proračun općine bio i ostvarenje nekih 18 milijuna kuna. Ove godine smo ga projecirali na 31 milijun kuna. Ja kažem, proračun je neki spisak želja. Ali evo i prošle godine smo imali spisak želja i uspjeli smo mnoge želje ostvariti. Tako da se iskreno nadam da ćemo i ove godine doći do otprilike do te cifre koju smo sebi zadali kao parametar do kraja godine. Znači, puno stvari koje općina radi, ali kažem, sve će to jako puno lakše biti. I za sam općinski proračun i sigurno ćemo graditi na dogradnju. Trenutno je vijeće donijelo odluku o kupovini velike parcele. Parcela se prostire u samom centru na 11.000 kvadrata i tu će općina ući u projektiranje, to jest prvo izdajemo natječaj za arhitektonsko rješenje gdje će biti starački dom i gdje planiramo raditi i dom za nezbrinutu djecu. Po prvi puta ćemo ići sa ovim projektom ne u Republici Hrvatskoj nego i šire. Znači, oni umirovljenici koji budu u domu dobit će dijete koje je u domu učenika ili u domu koje je nezbrinuto, imat će svog skrbnika. Želimo napraviti jednu socijalizaciju. Kako ono dijete da se osjeća, ima pripadnost, s obzirom da nemaju oca, majku, djedu, sigurno će imati, ali i našim umirovljenicima koji budu imali svoje skrbnika, sam siguran i uvjeren da će i njima se produžiti život u tom domu. Sigurno. Odlična ideja, moram vas pohvaliti. Tomo, vi ste upravo to htjeli reći, nadodati. Da smo to kupili. Evo, načelnik je iskoristio priliku da kaže, vjerojatno umirovljenici nas neki čuju, neki znaje, ali evo, sad je prigoda da znaje da će se ipak dom za umirovljenike ipak napraviti. A to smo rekli još kad se otvaro dječji vrtić, da će biti načelnik malo iz šale. Ovo je rekao, ne znam kako si bio rekao, još jedan dom za starije.
Pa dobro, zapravo možemo bez zadrške reći da zaista onda brinete od najranije dobi svojih mještana do starosti. Što je sa turizmom i Babinom Gredom? Pa, jako vam je... Imamo turističku zajednicu, prije 2-3 godine smo osnovali turističku zajednicu, tek smo u pojma rade. Radili smo preko Ministarstva turizma, imamo interpretacijski centar Konji Bijelci koji je multimedijalno opremljen, znači i sam hipodrom i prezentacija na hipodromu i suvenirnica sa ono što se može događati. A mi smo malo inertni. Teško nas je nagovoriti na neke novine. Pokušat ćemo i općina to već niz proračuna planira davati 25.000 kuna po smještajnoj jedinici, ali onaj ko to radi u svom OPG-u. To će morati prijaviti djelatnost kao takvu. Jer sam siguran da možemo na takav način potencijalni gost, a razmo se na autocesti A3 koja je od Minhena do Istanbula vodi, moćemo uvijek putnike, namjernike dati. Ako ima dobru ponudu, a uz domaću hranu, upravo ono što sam rekao i kroz strategiju pametnog sela 21. stoljeća, gdje će to biti sigurno da je to tako kad ponudite gostu, su dobre priče. Evo, u tijeku je izgradnja. I to je financirao privatni investitor, jedan vaš Vinkovčanin i jedna tvrtka iz Bosne, to je TMD grupa koja radi upravo i izgrađena je hala za buduću tvornicu autodijelova u Babinoj Gredi, gdje bi trebalo biti od 50 do 100 novih radnih mjesta. Rade i, da tako kažem, ne hotel, ali rade prenoćni hotel u kategoriji 4 zvjezdice. 10 soba, kušaona, sira, vina, rakija, sala za svatove i rade se veliki roštilji. Jedna sasvim druga priča, ja mislim da će biti priča ne samo za Babinu Gredu, nego i za Vinkovce i šire. I upravo nekako podrazivo sa očima gledamo ono šta nam rade u Baranji, pa mi to želimo na neki način prislikati i u Baranju. I uz taj kompleks tvrtka Roxy otkupila zemljište, trebalo bi se graditi nova benzinska postaja. Isto tako 20 apartmana, bungalovi za prenoćište. To su one kapitalne investicije koje će pokrenuti i ovo nas, da kao Šokce, koji malo da vidimo da se to može malo i drugačije, ali mi smo vam uvijek podazljivi, skeptični, uvijek moramo to ispod oka škicamo i tako. U svakom slučaju neće dobroga donijeti samo Babogrecima, nego i vjerojatno i okolnim selima. Dakle, sve ovo što ste upravo sada spominjali. No, zanima me što bi još voljeli za vrijeme svog mandata nekako napraviti? Gdje vidite još uvijek problem neki u svom selu, u svom mjestu, u svojoj općini i što bi možda imalo još prostora? Da, nije sve lijepo. Mogu samo reći ovo, imena ne optužujem. Optužujem sustav, sistem u kojem se ja nalazim kao načelnik i mnogi oni koji obnašaju dužnosti na visokim funkcijama. A to je primjer... 700 dana je trajala izdavanje građevinske dozvole za trafostanicu gdje bi trebala biti tvornica autodijela. Malo nelogično, malo nejasno. Malo kad vas mještani pitaju, će to ništa od toga, pa propašće ovo. Ono što je moja osobna, moja želja, s obzirom da sam nekada radio, bio djelatnik Kine, a znaju me mještani nekad izezat, nekad s pravom, ali evo došli smo, zajednički županija i općine imaju zajedničku tvrtku, zovu se geotermalni izvori. Projektna dokumentacija za bušenje bušotina je gotova. Iskorištenje geotermalne energije. Investicija na 47 hektara od geotermalne elektrane, akvakulture, uzgoja soma, jegulje, grijanja zemljišta, plasteničke proizvodnje i ono što kažem, to je ono za oko lijepo, a to je da banja se izgradi. Vjerujte mi da kad dobijemo sredstva, a ušli smo u projekt Slavonija Vlade Republike Hrvatske, među 10 projekata Slavonije i Baranje se nalazi i iskorištenje geotermalne energije u Babinoj Gredi. Biće jedna prekrasna priča, nego to će biti pokretač razvoja Babine Grede, Gunca, Sikerevaca, Cerne, Štitara, Slavonskog Šamca, sveg okolnog područja, pa čak ovamo i prema Ivankovu. 47 hektara zone, sve ovo što sam rekao da se može događati uz geotermalnu energiju, a ona je obnovljiva, ali će se vraćati nazad u galerije, u podzemlje, je trebalo bi napraviti investiciju od 300 miliona eura. Koliki bi bio
BDP Babine Grede. Nakon toga županija bi dobila od rudne rente sredstva, općina dobija, država dobija od rudne rente, a od poreza i svega onoga osta. E, to je nešto što je mašta moja od kad sam postao 2009. načelnik, a dovoljno da vam kažem, 2009. proračun općine Babina Greda je bio 2,5 miliona kuna. Pa evo, sam da se ja uključim. Mm-hmm. U pregovorim smo s isto sa jednom firmom iz Bosne, Bela Mionix, gdje namjeravaju, kupili su i zemljište tu u Babinoj Gredi, gdje namjeravaju napraviti tvornicu keksa. Mm-hmm. Isto bi se zaposlilo 50 do 100 radnika. I nedavno smo bili ja i načelnik kod njih na razgovoru i oni se, evo, korona i sad ovaj rat i to malo i njim poremetilo, ali doće i projektiraće i eto, i to mi je želja meni, bar za ovog mandata, do kraja da se to napravi tamo, jer eto, tako ta firma, sam ja i načelnik pregovarali sa njima i vodi se na mojoj adresi, da, jer mora je poštu dobivati tu, pa tako da... Veliki su planovi ispred vas, vidim ja. Kaže se da veliki ljudi veliko i sanjaju, tako da vam želim još puno, puno takvih velikih snova. Nešto će se sigurno toga izrealizirati, samo treba biti uporan. Hvala što ste bili moji gosti. Sretan vam dan općine ovako malo unaprijed. Nadam se da se vidimo tamo i svako dobro. Volja, vizija, ustrajnost i korektnost i poštenje. Dugoročno se isplati, a to prepoznaje investitor. Vama na Vinkovačkoj televiziji svima sretan Uskrs, da mi budete živi i zdravi. Svim gledateljima Vinkovačke, plave Vinkovačke televizije. Živi, zdravi bili, u Babinu Gredu došli za dan općine, a pogotovo na manifestaciju Nema sela nad Babine Grede. Eto, ja bih isto završno rekao da čestitam sretan Uskrs u svoje ime i u ime umirovljenika Babine Grede. Hvala još jednom. Kao što ste mogli čuti, dođite u Babinu Gredu. Nemojte čekati samo ove divne manifestacije, možete doći bilo kada. A nakon priče o Babinoj Gredi, vrijeme je i da vidimo što su na radionicama izradile članice Udruge braniteljice Domovinskog rata Republike Hrvatske, čije sjedište u Vukovaru. Radionice su, kažu, njihova terapija, a njihov rezultat unikatni ukrasi koje su nam vrijedne članice prezentirale u svojoj udruzi. Prepun stol šarenih uskrsnih ukrasa, simboličnih motiva od raznolikog materijala. Tek je dio onoga što su vrijedne ruke članice Udruge braniteljice Domovinskog rata Republike Hrvatske izradile na svojim radionicama, koje su označile i početak ponovnog sastajanja grupe nakon stišavanja pandemije. Pošto se nismo jedno vrijeme družili radi korone, počeli smo prije možda nekakvih mjeseci i po dana sastajati se i automatski smo odmah počeli se pripremati za uskršnju radionicu. Pa su stigle izraditi sve ovo i više od toga, jer naime dio su njihovi sugrađani na gradskim štandovima već kupili. Ljudi dođu, pogledaju, neko nešto uzme, neko ne, ali manje više svima se sviđa, sad sve ovisi kako ko može sebi priuštiti. Cijene simbolične, izbor zaista šarolika, posla pune ruke. Udruga broji 60 članova, od toga najaktivniju jezgru čini njih 20, a trebalo je osmisliti, šivati, bojati, lijepiti. Vjenčiće, košarice, pisanice, magnetiće. Naši magnetići koji su vrlo, vrlo traženi, koje smo i naravno i za uskrsnu radionu radili, bilo je tu i nekih točkica, nekih ovih, onih, pa popravljaj, pa ponove, pa ovako, pa nako. Naravno, i dok ne dođemo do nekog, ajmo reći, našeg savršenstva, tek onda lakiramo, to što je naravno već obojano ili navodno koji nam Dodo pomogne bojama koje ne složimo dobro. A iza spomenutog nadimka Dodo krije se poznati vukovarski umjetnik, veteran Tigrova, Domagoj Jurčić Sremac. Pa smo upitali što je spojilo jednog tigra i Udrugu braniteljica. Tigar je tu došao kao stručni suradnik, ajmo to tako reći. A, i počasni član, to moram istaknuti. Ajmo reći da izmjenjujemo iskustva. Ja, s obzirom da se bavim umjetnošću općenito, ponajviše slikanjem, ponešto i sa figuriranjem, donosim jedan, ta neka svoja iskustva, dijelim vizije, oko formiranja ovih uradaka koji ste vidjeli. Da je suradnja bila pun pogodak, slažu se i braniteljice, što je u ostalom vidljivo i po rezultatu, unikatnim rukotvorinama.
Krasni su me ovi vjenčići lagani za vrata, što se mogu objesiti. I aranžmančići ovi cvjetni. Koji su vrlo lako našli put do kupaca, baš kao još jedan unikatni proizvod od betona. Jedan naš branitelj, on radi te zečiće od betona koje donese nama i svake godine nam donese, ne znam, 10 komada i onda on to nama samo donese, tu ne želi ni pričati s nama ni ništa, samo donese, ostavi i ode. I onda mi to malo još dobojamo, ukrasimo i stavimo na prodaju. Znači on liječi svoj PTSP kroz izlijevanje toga, a mi opet kroz bojanje. I to je zapravo srž radionica koje ova udruga pod vodstvom predsjednice Svjetlane Đalalije provodi. Naime, osim što su kreativne radionice, su prvenstveno osmišljene s ciljem psihosocijalne pomoći. Pa najdraži dio mi je u stvari to druženje. Naše priče, šale, zafrkavanje. I više nego što sam mogla sama od svog života učiniti, ovo mi je druženje dobro došlo. Jer jedni druge ipak najbolje razumiju. Ja se jednostavno mogu reći slobodno regeneriram kroz ta 2-3 sata tjedno koja provedem u njihovom društvu. Ono što posebno ističu u ovoj udruzi usmjereni su samo na pozitivu, druženje, rad, šalu, razgovor. A njihova vrata otvorena su svim građanima. Tko god se želi priključiti radionicama, dovoljno je posjetiti ih svakog utorka od 16 do 20 sati u prostorijama na Trgu hrvatskih branitelja. Svi su pozvani, kogod želi se družiti na ovakav pozitivan način i želi s nama surađivati i raditi, dobro došao je. A vidjeli smo što su radile braniteljice Domovinskog rata na radionicama. Zasigurno su pune ruke posla imale i žene iz udruge Veteranke Domovinskog rata Vukovarsko-srijemske županije. S nama je Ljiljana Poje, predsjednica udruge, koja će s nama u sljedećim minutama podijeliti sve aktivnosti koje su i koje će tek organizirati ove divne žene. Ljiljo, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, bolje vas našla i evo u ove predblagdanske dane šta reći. Puno se radi, puno će se raditi, to je tako. Zapravo naši gledatelji vas poznaju po tome što ste žene velikog srca, što se rado uključujete i ne samo uključujete, nego organizirate zapravo mnoge humanitarne akcije. Jedna od njih je bila nedavno. Probudile ste se u 4 ujutro i krenule, ustale se u 4 ujutro i put vas je odveo u Banovinu, samu i napuštenu. Tamo ste, vjerojatno zapravo ne postoji osobe bolje od ljudi ovdje u Slavoniji i Srijemu koje mogu se osjećati više sa ljudima koji su izgubile dom nego ovdašnji ljudi. Vi ste to nekako sigurno osjetile i otišli ste tamo. Kako i na koji način ste im pomogli? Pa evo, krenut ćemo malo redoslijedom. Mm-hmm. Naime, ovo je zadnja od 3 akcije koje radimo iza nove godine i rekli smo da ćemo sa 3 akcije zaokružiti pred blagdansko vrijeme. Tako da je prva akcija naša išla već 10. ožujka kad je krenuo rat u Ukrajini i znale smo šta se ovdje događalo, pogotovo žene koje su bile na bojištu, znale su što tim ženama treba. A onda smo krenule se tvrdoglaviti, kako je ženska tvrdoglavost inače poznata. Krenule smo od veleposlanstva Ukrajine i s njima smo se tvrdoglavili do te mjere dok nisu popustili i dok nisu rekli da to što spakujete će biti odnešeno braniteljicama na bojišnicu. Tako da je evo 10. ta akcija izvedena. I to tako da smo mi, ovdje smo animirali smo još neke udruge, pa nam se u toj akciji priključila udruga dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Nuštar i uključila se udruga veterana 204. Vukovarske brigade. To je posnimila i Vinkovačka televizija. Baš onaj dan kad smo mi trebali ići zapravo voziti to za Zagreb i u zadnji čas su nam javili da će taj kombi koji ide za Ukrajinu doći. Samo smo im morali reći koliko mjesta u kombiju treba, da će oni naići u Vinkovce i to sve skupa spakirati i odvesti.
što je i bilo i kako smo im poslale još neke naše oznake, onda smo ih molile da nam se ipak na nekakav način jave. One su se nama javile, ali jedino što su molile da se njihove slike ne objavljuju, jer one su tamo na bojišnici. A kako znate što ženi treba, znači to je vreća, to je veš. Mi smo kupovale veš, kupovale smo čarape, lijekove, uzele smo gaze, zavoje. Jednostavno mi smo to spakirale. Onako, te tri udruge bratski su ono radile baš ono ciljano i uspjeli smo u tome. Evo, to je bila prva akcija koja je išla. Mi smo i dalje nastavili suradnju s njima, opet sa veleposlanstvom, jer mi jednostavno tako smo rekli da ćemo tako raditi, nećemo drugačije. Onda se dogodila druga akcija. Naime, prijateljica, braniteljica iz Karlovca je nazvala i pitala da li bi bio problem da odemo kod jednog branitelja u Vladislavce, da čovjek je bez noge, da je imao moždani, da je imao srčani, da ima problema, da li bi mi otišle vidjeti. I tako da smo tu akciju evo zaokružili. 2. travnja smo bili kod gospodina Žarka Šašića u Vladislavcima, jer je čovjek se žalio da nema vode, da mu je riknuo, krepao motor na hidroforu. I onda smo mi otišle tamo zapravo da vidimo. Vidjele smo tužnu sliku. I jednostavno smo rekle idemo krenuti u akciju i akcija je završena 2. travnja. Moram se ovom prilikom zahvaliti braniteljskoj građevinskoj zadruzi Osijek koja nam je priskočila u pomoć i oni su rekli: cure, vi napravite sve, a nama ostavite da platimo motor za taj hidrofor. Tako da su oni platili motor, mi smo ga podigli u Vinkovcima, otišli, a mi smo priskrbile odjeću i hranu. Tako da evo i to smo odradili. Poveli smo jednog dobrog našeg prijatelja iz Vuke koji je spojio taj motor i evo, to je bila ta druga akcija. A onda za treću akciju, to je nešto posebno što je dogovarano negdje od početka godine. Naime, to je dogovarale su dvije udruge, ali sa dva kraja Hrvatske. Mi smo dogovarale iz Vinkovaca, a ženska udruga Katarine iz Josipdola, mi smo to zajednički dogovarali. Dogovarali smo u tom smjeru da kad pokupimo pomoć, da ćemo se čuti, naći se u Sisku i onda ćemo krenuti prema zaseocima i malim mjestima koja zapravo rijetko se i posjećuju i teško je doći do njih. Mi smo se probijale, ali evo, uspjeli smo. Što ste tamo zatakle? Jako je teško reći šta smo tamo zatekle. Mi smo zatekle tamo ruševne kuće. Zatekle smo prikolice sa malim strijehama. Zatekli smo ono što nas je obradovalo, one austrijske kuće što se rade. To kuće nisu velike, ali su kuće ipak topao nekakav dom gdje se ti možeš skloniti. Kućica je topla, ona je lijepa, ali nije za jednu veliku obitelj. I mi smo išli ciljano jer smo mi uvijek negdje pronašli nekoga tako da nam se kaže šta treba. Pa smo mi čak dobili veličine robe. I onda smo slagali po kutijama, recimo za djecu od 2 do 12 godina. Onda smo po kutijama slagale tu robu. Onda se akciji priključila osnovna škola Josipdol i njihova ravnateljica koja je vozila kombi i koja je bila s nama i koja je donijela paketiće za osnovnu školu u Jabuci.
Naime, osnovna škola Josipdol i vrtić su skupili 80 uskrsnih paketića za djecu iz osnovne škole Jabuka. Ne moram vam reći, mislim, meni je to malo čudno jer smo mi ušoreni, kuće su nam blizu. Mi smo došli tamo, vidjeli smo školu, tu i tamo neku kuću oko škole, jer je praktički škola na osami. I tamo smo istovarili te paketiće, a onda smo otišli, sad ću vam reći, to je u gore u Bačuge smo otišli. Iz Jabuke smo otišli u Bačuge, gornje i donje Bačuge. To je praktički, možete se, ali ne možete se ni telefonom zvati jer nema nema veze. Ne možete uspostaviti vezu. Jednostavno, srce vam se para i ono što je nas slomilo u Bačugama kod tog našeg jednog branitelja, mi smo istovarile smo opet dio u školi u Jabuci, dio u Bačugama. I onda kad se spremate ići, dolazi vam čovjek i pruža svakoj po 10 jaja u kutiji. Mi smo počele plakati, naravno, jer gledajte, oni nemaju. I onda smo pitali zapravo šta njima treba. Ljudi su nam rekli da oni gore, oni hrane imaju što imaju, ali njima treba brašno, sol, šećer i germa. Ali gledajte šta su rekli. Brašno, sol, šećer i germa. Znači, ne treba im ništa luksuzno. Sve ostalo, kažu, oni imaju u polju. Žive u takvim uvjetima. Mnogi od njih nemaju automobile. Prve trgovine su im u Petrinji. Znači, treba doći do Petrinje. A da bi ti obavio nekakav shopping, zapravo moraš ići u Sisak. I onda je to... Tu smo se slomile, onda smo išle, onda smo... A u kakvom su stanju psihički ti ljudi? Vrlo interesantno. Ljudi su vedri, veseli, veselo razgovaraju s tobom. Gledaju u bolje sutra. I oni se nadaju tom boljem sutra. Evo, baš ću vam sad... Mi smo iz Bačuga spustili se u Dragotince. Da, u Dragotince, gdje nas je dočekala udruga Džera na čelu sa profesoricom Katom Perković. I kako je njihovo, po njima, specifično ime Džera, oni su mislili da Slavonci ne znaju šta je Džera. Onda smo mi njima rekli da mi znamo šta je Džera. I njima se isto ovario dio pomoći. To je jedna vrlo, vrlo interesantna udruga koja se bavi, recimo, glumom, koja se bavi seoskim igrama. Vrlo, vrlo vesela udruga. Mi smo ih pozvali evo ove godine, pošto su rekle da nikad nisu bile u Vinkovcima. Mi smo ih pozvali na Vinkovačke jeseni. Da dođu, one su se odazvale i rekle su da će vrlo rado doći. I onda je gospođa Kata Perković s nama nastavila put za to naselje gdje smo u Petrinji zadnje istovarile to što smo imale. I tu smo dočekane od strane žena koje tamo žive, koje su čekajući nas od jutra, one su nama ispekle kolače i simbolično su nam to zapakirale. Mislim, to su neke stvari, evo ne znam koliko ćete vidjeti, to je ova crveno-bijela vrećica gdje su one spakovale te kolače. Da bi mi ipak ugostile nas, dočekale nas sa kavom i sa lijepom riječju, rasplakale se naravno kad su nas vidjele i evo tu smo zaokružile nekako tu priču. To je još jedan od dokaza gdje novac zapravo ne čini sreću ljudima. Ne. Mi smo, kažem vam, evo oni su nam rekli,
Oni su nam rekli zapravo što nam treba, jer mi inače u našoj udruzi smo pobornici toga. Mi ćemo ti pomoći, ali reci kako ti možemo pomoći. Novac ne želimo niti davati, niti primati. Mi ćemo ti donijeti sve što trebaš, ali nemoj tražiti novac. Jednostavno, ne želimo tako raditi. Ja bih samo spomenula još jednu, a to je ravnateljica osnovne škole Josipdol, to je gospođa Anđelina Božičević i predsjednica udruge, ženske udruge Katarine Josipdol, to je naša draga prijateljica Zorica Marina Jandrlić. I evo, znate kako su nas ljudi gledali i onda su se pitali zapravo otkud ova dva kombija, pa kakve su vam to oznake na kombijima? Pa reko, kakve oznake mislite? Pa gledajte tablice, jedna je Ogulina, jedna je Vinkovci. Reko, da, to vam je suradnja. I takve suradnje zapravo trebaju i biti. Trebamo što više pomagati, ali što više se ujedinjavati. Ja se nadam da će tih suradnji i pomoći biti još, još i još. A zapravo ne sumnjam da i hoće. Svu sreću svijeta vam želim. Nastavite ovim dobro utabanim putem koji ste već krenuli. Vidimo se nekom drugom prilikom. Nažalost, vrijeme je nemilosrdno i već nam je iscurilo. Pozvat ću ja vas ponovno. Nadam se da ćete mi se odazvati, pa ćemo pričati o još ovakvim akcijama koje ste i koje ćete u budućnosti raditi. Još jednom hvala na gostovanju. Hvala vama i sretan Uskrs i vama i vašim gledateljima. Do neke druge prilike. Hvala. A meni ne preostaje ništa drugo nego zapravo s ovom pozitivnom pričom i zatvoriti našu današnju emisiju. Ostanite uz naš program. U 19 sati vas čeka središnja informativna emisija. A tamo negdje malo poslije informativne emisije vas očekuje i presica s Biljanom Pavlović, koja svakoga četvrtka ugosti zanimljive goste. Saznajte koga je to Biljana ugostila večeras. Uskrs je za kršćane vrhunac slavlja, no nema Uskrsa bez Velikog petka. Jesmo li spremni prihvatiti trpljenje u našoj svakodnevici i koliko nam vjera može u tome pomoći? Na ovu temu u presici s Biljanom Pavlović razgovara župnik župe mučeništva Svetog Ivana Krstitelja u Županji, velečasni Robert Jugović. Evo ga, još mi preostaje samo zahvaliti vam se na pažnji. Vidimo se i sutra, također u 16 sati i 5 minuta, kada vas opet čekamo sa zanimljivim gostima. Doviđenja.